Ponovit ću vam moju izjavu od neki dan. Vjerujem vlastitom razumu i vjerujem iskustvu rada s Andrejem Plenkovićem i HDZ-om. Boli me briga što misli Zoran Milanović, pa i Andrej Plenković. Ono što ja mogu primijetiti je obrazac djelovanja. I vrlo često, u 95% slučajeva je identičan. Skraćenom verzijom mic po mic. Imaju cilj i taj cilj idu malo pomalo ostvarivati. Ko piton. Možete slobodno uzeti drugu sliku. Žabu kuhate, malo pomalo podižete temperaturu, ni ne zna da se kuha na kraju. To je taktika i to je način na koji radi Andrej Plenković. Zato vam i kažem, on će poslati danas u jednu državu, sutra će poslati u drugu državu, malo bliže Ukrajini, pa već kad je prošla par država, može na kraju i na ukrajinsko ratište, pa neće ljudi zamjeriti, ljudi su se naviknuli. Ne. Sve što i najmanje miriše na odlazak hrvatskih vojnika na ukrajinsko ratište, može će biti protiv. Ovo je prva takva odluka. To je u konačnici njihov cilj. Ja ću vam uzeti za primjer, kad vi mene pitate dokaze. Imate li vi dokaze? Jeste vi imali dokaze za vrijeme parlamentarne kampanje da će Andrej Plenković uvoditi porez na nekretnine? Jeste imali dokaze ili niste? Niste, imali ste upravo suprotno. Čovjek je rekao da nikada neće to napraviti. Što se dogodilo par mjeseci nakon parlamentarne kampanje ćemo raspravljati o porezu na nekretnine. To vam je zadnji primjer. Možete i naći sijaset u zadnjih 10 godina. Ja trebam dokaze oko toga što radi Andrej Plenković, odnosno kroz ono što on komunicira. Pa ako je išta na ovom svijetu nevjerodostojno, onda su to njegove riječi zadnjih 8 godina. Sjetite se da je on došao sa kampanjom vjerodostojno. Pa sve što se dogodilo u međuvremenu je nevjerodostojno. To vam je dokaz. Ako već tražite dokaze. Dalje od toga uopće ne treba ići. Ako može još jedno pitanje nevezano za ovu temu. Vidjeli smo jučer izvještaj premijera. On kaže i potkrepljuje to sa konkretnim ekonomskim pokazateljima od rasta gospodarstva, od cijeli niz pokazatelja zaposlenosti, nezaposlenosti. Da li vi vjerujete, odnosno je li Hrvatska da danas stoji ekonomski, gospodarski bolje nego ikad? Pa, vjerujem da će kolega Troskot imati što na ovo vaše pitanje odgovoriti, a samo ću vam ja reći prije toga. 2016. prihodi u državni blagajnu su bili 15 milijardi eura. Danas su 30 milijardi eura. U 8 godina su se uduplali. Se možda uduplala kvaliteta života hrvatskih građana? Jer možda mogu sebi duplo više priuštiti? Jer možda žive lošije? U zadnjih godinu, dvije dana cijena hrane je skočila za preko 50%. Koliko su njihove plaće skočile? Koliko su mirovine skočile? Jesu li 20%? Cijena hrane je skočila 50%. Cijena komunalnih i drugih usluga 100 do 200%. Ovo, kažem vam, kolega Trosko će sad svoje reći. O čemu mi pričamo? Živimo lošije. Na koji način su dobiveni ti parametri s kojima se Andrej Plenković hvali? Kroz osobnu potrošnju. BDP se računa kroz osobnu potrošnju. Znate zašto vam je skočila osobna potrošnja? Pa ne zato što ljudi kupuju više, veću količinu, nego moraju platiti više za istu količinu i manju količinu. Kupuju manje nego što su kupovali prije nekoliko godina. Plaćaju više, a na sve to što plaćaju više, država ubire više. Zato državi rastu prihodi, zato se kao povećava BDP.
a sve je magla. Samo određena skupina ljudi u ovoj državi živi bolje, a velika većina živi lošije. To vam je gola istina.